A mi smo se malo ojačali u studiju, kao što smo najavili, stigli su nam naši boksači. Čast mi je predstaviti moje sljedeće goste. Idemo prvo od trenera, možemo od najstarijeg, gospodin Pietro, onda je tu Filip Hrgović i Hrvoje Srp. Dečko, istinu, teško vas je bilo dovesti ovdje u studiju. Stalno ste negdje na putu. Svjetska liga je izuzetno naporna, gore se borite za stan. Ono najvažnije stvari je te jako, jako dobre rezultate. Gospodine Pietoviću, prvo od vas, kako gledate na dečke, tri pobjede i tri poraza gore vas tamo u ovoj jednoj svjetskoj boksačkoj ligi, možemo reći ono što je nogometna liga prvaka, to je dečki u Astani se rade u svijetu boksa. Ovo je već peta sezona, pa se od njih kao jednog najiskusnijih boksača u svjetskoj ligi očekuje to, zato je Astana i pristala, s obzirom da je ovo olimpijska godina, kvalifikacije su i u praktički u većini klubova više nema stranaca, svi ubacili svoje boksače kako bi se kvalificirali za olimpijske igre. I mi smo imali tu privilegiju da ostanemo u Astani jer su oni ključni borci u stvari za odlazak Astane u finale. Automatski su dobili priliku da to je bio i naš uvjet da ostanemo u Astani, da nam daje priliku da se kvalificiramo za olimpijske igre. I momci stvarno svojim nastupima, svojim boksom pokazali da se spadaju u sam svjetski vrh. Filipe, briljirate, imate 3 od 3, uistinu dosta ste impresivni. Pa da, ova peta sezona dosta dobro krenula, 3 borbe, 3 pobjede. Nadam se da ću tako i nastaviti. Doduše, ovi 3 protivnika, ajmo reći, bili su, ajmo reći, malo lakši. Sad imam 4 borbe, 4 protivnika koji će biti ono, malo će se trebati više namučiti i nadam se da ću uspjeti ostvariti pobjede i to skupiti dovoljan broj bodova da se kvalificiram za Rio. Imat ćemo mi još priče o Riju. Hrvoje, okrenimo se na vas. Kako je gore vas stani, kako se boriti u jednom, možemo reći, pravom sportskom okruženju, Kazahstan inače država koja obožava boks? Pa tako je, isto tako imaju vrhunske boksače, baš zbog toga jako puno boksača, odličnih. U moje kategoriji ima nekoliko boksača koji sam čekaju moj pogrešan korak da bi mi zamijenili, da bi oni boksali mjesto mene. Naravno, sad za zadnji meč čak sam bio nešto malo prehlažen prije meča i ono, 20 puta su došli do mene da vam pitaju je li svoj red jer su i onda čekaju da uskoče umjesto mene. Tako da konkurencija je strašna i borimo se i zato smo mi ponosni što boksamo, što predstavljamo Kazahstan, što nemamo priliku predstavlja Hrvatsku, mi predstavljamo drugu zemlju, predstavljamo Kazahstan. Slijedi vam opet teško kolo, možemo reći, put Venezuela. Da, Venezuela se pokazala izuzetno jaka momčad, pogotovo kod kuće. Pobjedio se Azerbejdžan koji je prošle godine bio finalist VSB lige, znači mi sad idemo na njima na gostovanje, borimo se za tim i borimo se naravno za naše pojedinačni plasman. Filip, jedan malo o tom što ste u natjecanju. Boksa ste u 2 skupine, znači 8 klubova, to je 16 klubova iz cijelog svijeta, podijeljeno u 2 skupine po 8 i sad je taj još natjecanje u skupini. I potom slijedi 4 finale, polufinale i finale. I normalno naši cilj isto tako i taj pojedinačni plasman na olimpijadu, ali i normalno izboriti timski svoj prvo mjesto. Skupljenjem bodova, prvi ste na ljestvici i to je automatski plasman na olimpijske igre u Rio 2016. Ali ima i onaj put preko Europskog prvenstva, pa svjetsko i tako dalje. Koji je težak? Pa svaki je težak. Ima više prilika, ali svaka je jako teška. Nama je normalno cilj preko lige se kvalificirati, ali je to najprije i najranije bi se riješili tog pritiska i ono, skinuli bi taj neki veliki teret sa leđa i bez pritiska bi se ono i pripremali za Europsko i za svjetsko. Tako da, nama je cilj kvalificirati se preko VSB-a. Koliko je realno? Pa realno je, jako je realno, zato što smo trenutno ja i Hrvoje prvi na ljestvici i imamo 3 pobjede, kao što smo rekli, i sam trebamo nastaviti pobjeđivati i pobjeđi još tih par mečeva i to bi trebalo biti to. 4 mečeva do kraja i u pravilu će se sve sada znati u iduća 2-3 meča ko je pobjegao dovoljno na rang listi pojedinačno da se kvalificira, ali nema, za olimpijske igre nema laganih kvalifikacija, znači
ako se ne kvalificirate ovdje, morat ćete biti vjerovatno u finalu Europskog ili svjetskog prvenstva, tako da je to skoro nemoguća misija. Čak i ovo što momci sada rade, mi smo sad sa minus 30 idemo na plus 30 u Venezuelu, svaka dva tjedna se putuje i to su destinacije po 10 sati avionom, tako da ovo što dečki izdržavaju, to je stvarno nadljudski. Sef kaže da je bio malo bolestan, bio jako bolestan. I to što je on ušao u ring, to je pravo čudo i pobjedio, tako da on je skroman, pa to neće reći, ali pravo čudo da je uopće ušao u ring i pobjedio, ali morao je jer samo jedan poraz. U stvari sad neće što sam zdrav i nepovrijeđen uopće ući u meč, na kraju možda lakše i pobjediti nego sve to izdržati da bi došli uopće do meča. A tu pričamo i kraljno slijedi prvenstvo Hrvatske koje je također opet, možemo reći, dosta jako. Pa prvenstvo Hrvatske ne bi trebalo biti jako, konkurencija nije toliko jaka, barem za njih dvoje, nažalost. Bilo bi dobro da je, mislim da vidit ćemo da li će uopće oni moći ići na prvenstvo Hrvatske, zato što je ovoga liga toliko jaka i koliko putujemo, da li će se uopće datumi poklopiti, to ćemo tek vidjeti. Kada sad imamo gospodine Pietra, kako je stanje u hrvatskom boksu? Pa, bolje da ne znate šta ja mislim kako je stanje. Mislim, bolje je nešto, međutim, što uvijek ima ljudi koji tu ne spadaju, bit će jako teško. Sam sustav sporta cijeloga u Hrvatskoj, ne samo u boksu, je dosta nezgodno napravljen. Tako da treba će puno štete napravljeno ovih godina u boksu i u savezu i treba će puno vremena, puno dobrih ljudi koji, mislim, danas niko neće besplatno raditi, a to su sve ljudi koji nisu plaćeni, koji bi htjeli, trebali nešto pomoći. To je jako teško, zato što kad čovjek dođe u savez, ne znam da li on došao iz nekih svojih kompleksa da se malo strika ili što stvarno se hoće pomoć, i to je jako teško sve uskladiti da bi napravili jedan vrhunski sport. Mi već tu zaostajemo godinama, smo na istom nivou i kroz ta natjecanja financija nema. Treneri bi se po meni trebali puno više uključiti u taj savez da se nešto pokrene, ali evo, konkurencija je prilično loša, sve manje ljudi, manje boksača, svijet ide naprijed, puno ulaže, pogotovo taj istok tamo, i to bit će jako teško to pratiti. Dečki, vidjeli ste, bili ste ovdje, kusili ste hrvatski boks, sada ste gore, možemo reći, strani plaćenici, koja je razlika? Pa, razlika je velika, naravno, da nema toga, mi ne mogli živjeti od boksa, naravno. Mi smo jako ponosni što možemo uopće, što predstavljamo takvu zemlju. Često kazahstanski novinari pitaju predstavnike naše momčadi kako to da on dvojica Hrvata boksuje konstantno u udarnoj postavi. I onda su mu odgovorili glavni treneri, zato što nas zanimaju samo pobjede. Njih zanimaju pobjede, zato smo mi tu u postavi, zato što pobjeđujemo i zato što smo puno puta bili u situaciji da Kazahstan gubi 2-1 nakon 3 meča i u zadnja dva meča Filip i ja donesemo pobjede, odlučujuće pobjede. I to njima jako puno znači i zato nas stavljaju ponovno i ponovno u prvu momčad. Ali dečki, ste dokaz da potencijala Hrvatske ima što se tiče boksa? Ima i sada tih ali to su sve pojedinačni slučaje, potrebna je puno veća selekcija. Mi radimo dosta individualno, pa se dogodi da ovakvi momci izbiju nekako i dođu sam svjetski vrh, međutim, iza njih je pitanje koliko boksača ima. Dogodi se da vam momci prestanu, da jednostavno nemaju egzistenciju, pa moraju početi raditi i dosta teško. Mi imamo potencijala za svaki sport, mi smo vrhunski talentirana nacija. Međutim, gledam, trebali bi cijeli sustav sporta promijeniti da bi došli do jednog nivoa i da mi imamo 10 Hrgovića, 10 Hrvoja Sepa i još pomaka klinaca koje ima kod nas, koji su napravili čak i neke rezultate. Međutim, treba će za to vremena. To je sad jedna priča u kojoj bi trebalo vremena da se ispriča. Ili pa možda iz osnovnog iskustva, koliko je bilo teško doći evo sada do ovog sebe? Pa teško je to što ovo kaže, nema sustava jednostavno u Hrvatskoj koji prati sportaše i ovisimo o našem fanatizmu i o upornosti mene, moje obitelji i Leonarda. I tako da nema sustava koji prati sportaše od financijskih tih, najviše financijskih tih uvjeta treniranja. U Kazahstanu smo tamo bili gdje trenira kazahstanska boksačka reprezentacija u svjetskoj akademiji boksačkoj. Znači, to je, u tom se uloži 50 milijuna dolara u taj kompleks cijeli. I to znači, nema šta nemaju. Ali mi smo ipak, eto, svojim fanatizmom i vjerom u sebe došli do nivoa da možemo se nositi s njima rame uz rame. Ali ne mogu zaboraviti da su ova dva momka zadnjih godina
bili kočenje u našem sportu, u našem savezu, nekom se nije sviđalo da njih dvoje. Mislim, imamo takve gluposti da tako... Kako se recimo nakon dodali u vas sami u odnosu na... Ne znam, ja sam sad prije par mjeseci napravio predračun što imam pravo od Olimpijskog odbora dobiti 3000 kuna za opremu. Ja sam dao predračun, to sam dao negdje 10-11 mjeseca. Oni meni još do sad nisu uplatili taj iznos da bi podigao tu opremu. Znači, 3000 kuna, ono, šta imamo dalje pričati? To su paradoksi koji su kod nas sport. Jednostavno je ta administracija prespora. Ima ljudi u tom olimpijskom i tim savezima koji žele dobro, koji žele pomoći, međutim je stvarno sve presporo, što sve odvija, sve ide tako brzo napred da je to nemoguće pratiti. Oprosti, pitanje bilo? U nastavku, samo za kraj, puno hvala, puno sreće i nadam se da će se dečki kvalificirati na olimpijske igre, a da će hrvatski boks doći na nekakve zelene grane. Mi ćemo raditi bez obzira na savez i na olimpijski bilo koga, mi ćemo opet raditi svoj posao, ovoga, fanatično, bez obzira. Gospodo, puno hvala, puno